Za razliku od ukupne industrijske proizvodnje koja je u padu posljednjih 4 od 5 mjeseci, naša drvna industrija u prva 3 ovogodišnja mjeseca ima izvrsne rezultate. Samo u ožujku proizvodnja namještaja porasla je za gotovo 20% i to zbog sve veće potražnje za hrvatskim namještajem u inozemstvu. Čini se da smo napokon prestali biti samo zemlja koja izvozi trupce. Namještaj iz Hrvatskog Zagorja odlazi u 55 zemalja svijeta, ponajprije u Francusku i Belgiju. Ova tvornica pomno dizajniranih komada prošle godine imala rast izvoza od čak 25%, u prva 3 mjeseca ove godine 15%. Od prvog dana je izvoz bio naš cilj jer način na koji smo krenuli u proizvodnju nije bio ostvariv samo na domaćem tržištu. Ulaganja su prevelika i u dizajn, i u razvoj, i u marketing, i u sajmove. I to se pokazalo kao dobitna formula. Raste izvoz hrvatskog namještaja, ali i prozora i vrata, a 4. smo u svijetu po izvozu masivnog parketa. Ovaj tjedan objavljeni podaci o kretanjima izvoza potvrđuju da je drvno-industrijski sektor isto tako porastao za skoro 20% u veljači. U Požegi Slavonski Hrast postaje namještaj od masivnog drva i više od 85% proizvoda ide na inozemno tržište. S manjim doprinosima na plaće bili bismo konkurentniji, kaže direktor. Prerađivačka industrija, ta koja može dati dugoročnu stabilnost radnih mjesta, stabilnost rasta, stabilnost izvoza, ono što je ključno potrebno u Hrvatskoj. U zadnjih 7 godina smo zaposlili preko 130 ljudi i u ovom trenutku nam fali oko 20-ak ljudi. Dugo se pričalo kako Hrvatska izvozi drvene trupce, a uvozi gotov namještaj. Danas za to nema argumenata, kažu. Prihodi od izvoza s 300 milijuna prije 15 godina porasli su na 1,2 milijarde eura, a trupci u tome čine samo oko 5%.